Jesu li bogumili bili prijatelji životinja pa i vegani već u srednjem vijeku? Mnogo je pokazatelja da je tome doista tako. Vođeni unutarnjim uvjerenjem, izbjegavali su svu hranu životinjskog podrijetla kao što su meso, mlijeko, jaja i sir i vjerovali u jedinstvo Božjeg stvaranja, što je Isus iz Nazareta također već govorio. Bogumili koji su sebe često nazivali dobrim ljudima ili dobrim kršćanima, pripadali su bogumilskom pokretu koji je nastao u Bugarskoj, te se od 9. do 15. stoljeća proširio preko Makedonije, Srbije, Crne Gore, Bosne i Hercegovine u Dalmaciju, pa i izvan granica Balkana. Postoje pisani dokazi o intenzivnim kontaktima s Katarima u južnoj Francuskoj i u Italiji. U što su bogumili vjerovali i kako su živjeli? Zbog žestokog progona i protjerivanja koje su nad njima vršile pravoslavne i katoličke crkvene institucije i mračne vlasti toga vremena, većina svjedočanstava o ovom vjerskom pokretu je uništena, no neki su dokazi ipak sačuvani u gradskim i crkvenim arhivima. Svjedoče o ljudima koji su zbog svoje vjere dosljedno u svojoj prehrani izbjegavali hranu životinjskog podrijetla te primjenjivali Božju zapovjed ne ubij na svaki oblik života koji je stvorio Bog, bilo da se radi o ljudima ili o životinjama. Željko Fajfrić, srpski povjesničar, pisao je o bogumilima koji su živjeli u Srbiji tijekom 12. i 13. stoljeća. Nisu se bavili trgovinom, već isključivo zemljoradnjom i zanatima. Odjeća im je bila jednobojna bez jakih boja, hrana isključivo biljna. Zabranjeno im je meso, mlijeko, jaja i sir. Živjeli su isključivo od kruha, voća i povrća. Dominik Mandić, hrvatski povjesničar i sam katolik i franjevac, ovako je opisao veganski način života bogumila u Bosni i Hercegovini. Bosanski su kristijani strogo postili i nisu jeli ni mesa, ni ikakvih životinjskih proizvoda. Oni su to smatrali unutarnjim zahtjevom svoga vjerskog sustava, osnovnom zapovjedi Božjom. U popisu zabluda bosanskih kristijana, točka 30 iz 14. stoljeća piše: oni osuđuju jelo mesa i svega što od tijela potječe i tvrde da se neće moći spasiti koji jedu meso i bijeli smok.
slično se tvrdi u točki 5 rasprave između rimokatolika i bosanskog patarena. I u ovomu su se bosanski kristijani slagali sa zapadnim katarima. Talijanski inkvizitor Ignazio Sacconi među ostalim je okarakterizirao tamošnje katare sljedećim riječima. Oni vjeruju da je jedenje mesa, jaja ili sira čak i u prijekoj potrebi smrtni grijeh. Katarske zajednice Južne Francuske nadahnute bogumilima također su to nedvosmisleno izjavile. Ova se crkva jasno ograđuje od ubijanja i ne tolerira ubijanje koje netko počini. Jer Gospodin naš Isus Krist kaže: ako hoćeš ući u život, ne ubi. Kaže katarski dokument Obrana crkve Božje iz 1250. Katolički proglas protiv bogumila, koje spominje Almandin, detaljno opisuje teološku raspravu kakva je bila uobičajena u to doba. Ova vrsta teksta služila je kao vodič katoličkim propovjednicima kako se nositi s učenjima heretika i kako kao dobar katolik pobijati njihove argumente odgovarajućim citatima iz Biblije u smislu Rimske crkve. Poglavlje o užitku tijela sadrži sljedeći dijalog na latinskom. Bogumil. Mi kažemo da je osuđen koji god jede meso ili što je rođeno od krvi ili jaja ili krvave stvari. Rimokatolik. A mi kažemo protivno. A da je Bog dao ljudima meso da jedu, vidi se iz psalma u kojem se kaže: kao prahom zasu ih mesom i kao pijeskom morskim pticama krilatim. I jedoše, i nasitiše se, i dade im tako što su željeli. Bogumili su sebe nazivali kršćanima od samog početka. Osnova njihova učenja bio je Novi Zavjet, objašnjava stručnjakinja za bogumile Katja Papasov. Stoga u daljnjoj raspravi s rimokatolikom Bogumil se poziva na prvu poslanicu Korinčanima apostola Pavla iz Novog Zavjeta. U njemu se govori o mesu žrtvovanom idolima i o uzdržavanju od njega. U pogledu mesa žrtvovana idolima znamo: svi posjedujemo znanje. Ali znanje nadima, a ljubav izgrađuje. Ako tko misli da što zna, još ne zna kako treba znati. A ljubi li tko Boga, Bog ga poznaje. Dakle, u pogledu blagovanja mesa žrtvovana idolima znamo: nema idola na svijetu i nema Boga do jednoga. Jer sve kad bi i bilo nazovi bogova ili na nebu ili na zemlji, kao što ima mnogo bogova i mnogo gospodara, nama je jedan Bog, Otac, od koga je sve, a mi za njega. I jedan Gospodin, Isus Krist, po kome je sve i mi po njemu. Ali nemaju svi toga znanja. Neki navikli na idole još jedu meso kao idolima žrtvovano i njihova se savjest kalja jer je nejaka, a k Bogu nas ne privodi jelo. Niti što gubimo ako ne jedemo, niti što dobivamo ako jedemo. A pazite da ne bi možda ta vaša sloboda bila spoticaj nejakima. Jer vidi li tko tebe koji imaš znanje za stolom u hramu idolskomu, neće li se njegova savjest jer je nejaka izgraditi da jede žrtvovano idolima? Iz svoga znanja propada nejaki brat za kojega je Krist umro. Tako griješeći protiv braće i ranjavajući njihovu nejaku savjest, protiv Krista griješite. Zato ako jelo sablažnjava brata moga, ne.
neću jesti mesa dovijeka da brata svoga ne sablaznim. Bogumili i Katari duboko su vjerovali u Boga i njegovo stvaranje. Kao što jedan od njezinih molitvenih vodiča kaže: u početku bijaše riječ, i riječ bijaše u Boga, i riječ bijaše Bog. Tako je bilo s Bogom na početku. Sve je On stvorio i ništa nije stvoreno bez njega. Ono što je stvoreno u njemu bijaše život, a život bijaše svjetlo ljudima. Kad je iskreni vjernik i doktrinar primio svoje krštenje duhom, konsolamentum, dao je obećanje da će ljubiti Boga i odreći se svake hrane životinjskog podrijetla. Slijedom toga morate razumjeti koliko je potrebno da Boga štujete u istini, u ljubavi, u dobroti, u poniznosti, u milosrđu, u čednosti i u drugim uzoritim krepostima. Nadalje, učinit ćete ovu obvezu Bogu da nikada nećete svjesno ili dobrovoljno jesti sir i mlijeko, niti meso ptica ili gmižućih stvorenja ili od životinja. U malobrojnim spisima Bogumila i Katara koji su sačuvani unatoč crkvenom progonu mogu se pronaći odjeci jedinstva stvorenoga, poput manihejskog traktata iz Albije u južnoj Francuskoj. Ako je svako Božje stvorenje dobro iz Boga i svijet je, kao što neki kažu, Božja kreacija, sa svime što postoji u njemu, zašto ga onda ne voljeti? Što bi drugo trebao značiti svijet ako ne nebo, zemlju, zrak, more i sve što je u njima? Umjetnost bogumilskih grobnih spomenika u Bosni i Hercegovini, stečaka, također sadrži dirljive prikaze koji upućuju na duboku vezu između čovjeka, prirode i kozmosa. Ovi spomenici u blizini tadašnjih bogumilskih zajednica do današnjih dana svjedoče o dubokoj vjeri dobrih kršćana u Božju dobrotu i mir. Ako ne u ovom svijetu, tada u sljedećem. Manihejska rasprava koja sadrži svjetonazorske ideje, koje su vjerojatno bile zajedničke Bogumilima i Katarima, izravno citira Isusa iz Nazareta iz njegovog govora na gori u poglavlju o novoj zemlji. Sam je Krist rekao: blago krotkima, jer oni će baštiniti zemlju. Thank you.